Zadarska kazališna scena sve je bogatija. Uz dvije gradske kazališne kuće brojne su i udruge koje njeguju umjetnost teatra. Jedna od njih je i Dragon teatar koji već 10 godina vodi Maja Šimić. Kako žive, što rade, koje su im inspiracije, sve smo to doznali u razgovoru s Majom. Majo, kakva je bila ova 2020. za vaš Dragon teatar? Bila je svakako drugačija nego prethodne godine i morali smo zapravo se puno prilagođavati novonastalim situacijama koje su se mijenjale, nažalost, iz mjeseca u mjesec. Ono što smo uspjeli ipak ostvariti, nekako lakše mi je reći što smo uspjeli nego što nismo, su dvije premijere. Jedna je premijera dječje predstave Aladdin, a druga je premijera za mlade i odrasle Odiseja 2020. koja evo se dogodila prije točno tjedan dana. Moram reći da su bili veliki izazovi u realizaciji ova dva spomenuta projekta, pogotovo u Odiseji 2020. koju radimo praktički već godinu dana, koja je trebala izaći u nekakvom normalnom i planiranom terminu u svibnju. Međutim, kako je tada još uvijek bio na snazi lockdown i kako nismo mogli zapravo završiti predstavu, prebacili smo je za jesen. A na jesen nas je opet dočekala neka nova situacija, neki polulockdownovi, bolesti suradnika, odustajanje od projekta, smanjivanje broja posjetitelja u kazalištu, tako da smo nakon zapravo opet jednog otkazivanja uspjeli zadržati termin i uspjeli ostvariti predstavu koja je bila poprilično tehnički i glumački zahtjevna. Što moram reći da nam je zapravo veliki uspjeh jer smo tom predstavom zapravo obilježili 10-godišnjicu svog rada u Zadru, ali ne samo u Zadru već i u Zadarskoj županiji. Pa bi sad rekla ono što je iščezlo ove godine, a to su zapravo gostovanja po Zadarskoj županiji, uglavnom sa dječjim predstavama u ljetnim mjesecima, ali i prigodom adventskih blagdana. Nažalost, eto, zbog cijele situacije to nismo mogli izrealizirati, iako to smatramo jednom od važnijih radnih aspekata naše organizacije i nadamo se da će situacija kroz sljedeću nam godinu se popraviti kako bismo se opet vratili svojoj najvjernoj publici, mališanima, potocima i priobalju Zadarske županije. Evo, rekli ste da ste proslavili 10 godina kazališta. Jel možete u tih 10 godina istaknuti ili izdvojiti nekakvu možda krunu Dragon teatra? Pa svakako bih rekla da je taj pedagoški rad sa djecom, mladima, ali eto i odraslima. U posljednjih par godina čak radimo i sa umirovljenicima i moram priznati da sam nekako se ugodno iznenadila sa tom suradnjom koja je poprilično ozbiljna i stabilna. Tako da eto, moglo bi se reći da radimo od 5 do beskonačno. Nema granice zapravo što se tiče dobi i mislim da na neki način je to oplemenilo samu organizaciju, budući da smo dosta limitirani u radu sa profesionalcima u Zadru i što se tiče zapravo kadrova i što se tiče nekakve financijske podrške vezano za naš rad. Tako da smo uglavnom fokusirani na rad sa naturščicima, amaterima, svojim polaznicima. Tu i tamo nam se priključa nekakvi profesionalci, što nam naravno napravi veliku podršku u našem radu, trenutnom i u budućem. Ali eto, kažem, te kazališne škole, ne samo u Zadru, već i u Salima i ta suradnja sa Salima koja se odvija u proteklih 8 godina, su na neki način nam dali jednu dodatnu snagu, jednu novu dimenziju za rad. Počela su nam se dogoditi pretapanja da nam naši učenici koji su kao djeca polazili u Salima počinju biti polaznici u Zadru, u školama za mlade i odrasle. I zapravo to je jedan lijepi spoj radni u kojima sav taj nekakav rad koji smo pružili, uložili na Salima nam se nekako spaja sa ovim zadarskim i sve to postaje zapravo jedna kvalitetna produkcija. Rad u vašem kazalištu, u Dragon teatru, ipak nije nešto klasično. Vi imate ipak nekakav odmak i svoj stil koji je prilično prepoznatljiv u posljednjim godinama. Pa hvala vam na tom. Nekako kad ste u svom poslu i u svom stilu, da ga tako nazovem, možda čak to i ne primjećujete. Ali da, nekako to vjerujem da ima veze i s tim da sam ja po vokaciji profesorica hrvatskog jezika i književnosti, da je to neki moj početak zapravo i bavljanja kazalištom još u studentskim danima i da je zapravo ta neka tema uvijek vezana za klasiku.
E sad, ona klasika koja je možda malo, da kažem, na marginama ili koja jednostavno nije dovoljno približena publici je naravno i meni osobno nekakav zalogaj i nešto što mi je uzbudljivo i nešto na čemu volim raditi. Ali isto tako, to su dobri materijali za rad i za učenje za naše učenike. Tako da su, eto, to je postao na neki način neka tema rada koja se, eto, stabilizirala iz godine u godinu i čini mi se sad već da nekako znamo kuda idemo i na kakva vrata kucamo. Iako to zna na početku biti dosta apstraktno, svima skupa zajedno, kroz određeni broj mjeseci itekako se isprofiliraju interesi zapravo naših učenika u toj zadanoj temi i mislim da na koncu svi dobijemo najbolje rezultate. Je li se uspjela iskristalizirati vaša publika ili je to publika koja prati klasično kazalište, kazališnu sezonu primjerice? Pa mislim da nam je publika dosta šarolika i da se i mijenja. Što mislim da je dobro i da na taj način zapravo imamo dokaz da postoji interes i kod mladih i kod nekakve klasične publike, ali i kod, da kažem, ono publike koja odlazi redovno u kazalište i prati kazališne sezone. Tako da imamo dosta potencijala za nekakav razvoj i širenje publike u nekakvim daljnim projektima. Malo prije ste spomenuli i vaše odlaske na otoke, to prilično bogati kulturni život i to je gotovo kulturni događaj dana, tjedna kad dođete tamo. Kakva su ova iskustva u posljednjih 10 godina i postoji li tu prostora za više? Naravno, uvijek postoji prostora za više, uvijek, to bez daljnjega, ali jednostavno smo u nekakvim gabaritima svoje organizacije i svojih suradnika. Mislim da su nam prethodnih godina, da smo došli do nekih 13 do 14 gostovanja i sad to jednostavno nije izvedivo na svakodnevnoj bazi jer je nekad riječ o udaljenim otocima do kojih trebate doputovati, prespavati, vratite se sutra dan, jednostavno računate da su vam to 3 dana neka radna otprilike, da dođete, odradite posao i vratite se. Sad, na dosta od toga smo već stvorili nekakvu infrastrukturu za dolazak i za gostovanje. Čak smo prije 2 godine i gostovali sa po 2 predstave, što je bio veliki zaloga i za sve nas, ali i veliko oduševljenje publike naše najvjernije na otocima, ali i žitelja kojima se zapravo ipak dječja predstava pretvori u, što ste i sami rekli, događanje tjedna, ako ne i mjeseca. Tako da svakako ima prostora i nadamo se zapravo da će nas u tome i institucije podržati i naši, da tako kažem, pokrovitelji, jer za sve to je potrebna velika podrška, logistička, ne samo, već i financijska, i svakako da postoji prostora da se u taj projekt uključi i više ljudi, više kadra i da zapravo ožive ti otoci tijekom ljeta, ne samo sa tim nekakvim klasičnim ugostiteljskim ponudama, već i sa jednom lijepom, kulturnom, prilagođenom, da kažem, sezonicom. To je jedna prava mala decentralizacija kazališta. Jeste li ikad razmišljali može otići u zaleđe, ne samo na otoke? Pa znamo otići u zaleđe, mada mi se čini nekako da oni dosta dobro organiziraju svoja ljeta i da su dosta onako stabilni sa svojim organizacijama kulturnih događanja. Zaletimo se tu i tamo, ali čini mi se da su otoci deficitarni po pitanju kulturnih događanja, da tu nema dostatnih ulaganja i da nema dostatnog kadra, pa smo nekako se fokusirali na taj dio jer smo tu osjetili da je puno veća potreba i da trebamo zapravo podržati više rad na otocima nego na kopnu. Evo, vratimo se sad malo na ovu nedavno održanu premijeru. Još uvijek ste rekli da se nisu slegli dojmovi, a evo malo Odiseji. Ok, Odiseja je dakle projekt koji radimo, eto, kao što sam već rekao, otprilike godinu dana. I zapravo je kombinacija Homerove Odiseje, Euripidove Orestije i Odiseje u svemiru. Ja moram priznati da sam ja prvo imala dilemu, htjela sam zapravo da se radi Odiseja, ali nisam bila sigurna. Tako je jedan miks suvremenosti i nekakve antike. Da, jedan miks čak znanstvene fantastike koja nije baš neki žanr koji možete vidjeti na kazališnim daskama iz jednostavnih tehničkih razloga, što se zapravo ne usudi nitko takav nekakav materijal postaviti na daske. Međutim,
Ima tu dosta zanimljivih scena koje su onako dramaturški poprilično jake i koje dosta komuniciraju sa nekakvim situacijama u kojima se danas nalazimo u ovom suvremenom dobu. Pa scene zapravo koje su odabrane iz Odiseje u svemiru, ja bih rekla da su ključne scene. Prva je scena Pratsko zore čovječanstva, poznata svima iz Kubrickovog filma Odiseje u svemiru, kada zapravo taj čovjekoliki majmun, takozvani gleda mjesec, otkriva potencijalno oružje i ubija zapravo svoju prvu žrtvu, čime prestaje zapravo era gladovanja među tom vrstom koja vrlo brzo uznapreduje u Homo sapiensa. Znači, riječ je o nekakvoj evoluciji, nekakvom napretku. Ono što smo mi u našoj predstavi prikazali, što je iščezlo u Kubrickovom filmu, je zapravo pojava monolita koja utječe na tu evoluciju. Zapravo, monolit je ključan, a možda se u Kubrickovom filmu to nije dalo do samih granica jasnoće shvatiti. Tako da smo eto, mi malo to kroz našu predstavu više pokazali. I zapravo smo nakon toga odmah prešli na Homerovu Odiseju i na scenu podzemlja. E sad, kad biste radili integralno Homerovu Odiseju, koji je zapravo ep grčki, antički, trebalo bi, sigurna sam, jedno par dana da prikažete sve scene i pitanje zapravo koje bi to kazalište u Hrvatskoj, a možda u Europi moglo iznjedriti. Dosta je zahtjevna. I po svojoj formi i po zapravo cijelom jednom presjeku godine i događanja koje se događaju. Ne kažem da se to neće jednog dana dogoditi, ali za sad nam je to bila neka preambiciozni koncept. Tako da su učenici zapravo na neki moj prijedlog odabrali scene iz podzemlja, odnosno Odisejevo spuštanje u podzemlje, gdje se susreće sa likovima mnogim, ali evo, oni su odabrali Antikleju, Odisejevu majku, gdje zapravo odmah i dobivamo nekakav, da kažem, neku ekspoziciju gdje smo i što se događa. Druga osoba s kojom se Odisej susreće u našoj predstavi, Agamemnon, Odisejev suborac, koji mu zapravo prepričava krvavu zgodu koja se događa nakon njegovog povratka kući. I tu smo se zaustavili i na tren smo uskočili u pravu zapravo tragediju i doslovno prenijeli trenutak Agamemnonove smrti, ali i Kasandrine smrti, odnosno robinje trojanske princeze koju Agamemnon poveo sa sobom kući u Mikenu. Tako da smo imali tu taj dodir zapravo sa grčkom tragedijom, jedna čista scena koja je prenesena na daske. Nakon toga smo se vratili zapravo opet u tkivo Odiseje u svemiru. Mada moram reći da smo također odabrali lik Atene, grčke božice, koja je zapravo cijelo vrijeme bila podrška Odiseju i koja se nalazi cijelo vrijeme na pozornici, skrivena, odnosno prikazana iza platna, koju na neki način izdvaja njezino postojanje u drugom tom božanskom svijetu, ali i spaja sa svime što se događa. Ta uloga, rekla bi, onako više performativnog tipa, tako da smo tu malo i žanrovski se izmiješali, ne samo sa klasičnim kazališnim postupcima, nego i sa malo suvremenijim, modernim, performativnim. I kad smo završili s tom grčkom scenom, vratili smo se opet u svemir. Tu sam dosta bila zadovoljna jer smo vratili na daske našeg starog suradnika Mira Pucara, koji čak više ne živi u Zadru, ali smo ga nekako sa ovim ulogama namamili. Dakle, on je glumio i Odiseja, a u dijelu Odiseju svemiru je glumio Davida Bowmana, glavnog zapravo člana posade na brodu Discovery. Scena počinje gašenjem hala, odnosno kompjutera broda Discovery, koji je počeo raditi stvari po nekakvom svom nahođenju i koji je izašao iz nekakvog balansa toga da je zapravo i on dio posade na brodu. I ta scena gašenja hala po meni je jedna od kultnih scena suvremenog filma. Ne samo zato što je to nekakav konflikt čovjeka i tehnologije, nego što je tu zapravo prikazano što nam budućnost donosi. Zapravo možda i ne osjećamo tu neku tehnološku evoluciju koje smo dio, da smo prije 20 godina zapravo
komunicirali putem žičnih telefona i da ono su daljinski upravljači bili ono potpuna nekakva novost, a danas već naša mala djeca se snalaze na nekakvim ono tabletima i telefonima i nikako nam to zapravo nije jasno kad se dogodio taj gap ono tehnološki. Tako da ta scena gašenja hala po meni ono trenutno neko vrlo, vrlo značajno pitanje gdje se stvarno čovjek treba zapitati da li nam je potrebno toliko tehnike, odnosno da li se potpuno trebamo prebaciti u taj svijet, a iako se čini na neki način da je to i neminovno. Dakle, to je jedno od velikih pitanja koje smo postavili kroz našu predstavu i zapravo na koncu spuštanje kroz monolit, odlazak u drugu dimenziju, pretvaranje u novo biće, u novorođenče koje se kroz galaksiju vraća na Zemlju i time započinje neko novo vrijeme. Zapravo smo isto na neki način htjeli postaviti pitanje kako se čovjek susreće sa novim, nepoznatim. Mislim da je to bio veliki izazov 2020. godine, koliko se možemo prilagoditi novim situacijama koje su nam bile nezamislive do prije par godina i kako ćemo zapravo i dalje nastaviti kroz, vjerujem, nove i promijenjene uvjete života. Dogodio se jedan možda trenutak u Zadarskom kazalištu, nekako je kraj 2020. godine, obilježile su svemirske predstave. I vaša, bilo ih je još dvije ako se ne varam. Je li to bilo planski ili se to tako dogodilo slučajno? Pa mislim da se dogodilo slučajno. Niko od nas zapravo nije komunicirao po toj temi, ali nekako mi se čini da smo svi počeli razmišljati o malo većim temama nego o ovim nekakvim, da kažem, svakodnevnim malim kojima smo se do sada bavili. Tako da je očito negdje nešto u kolektivnoj svijesti, trenutak kada zapravo svi trebamo nekako se sjediniti i raditi na zajedničkim projektima. 2020. je iza nas, međutim u sljedećoj godini su ponovo novi izazovi. Majo, eto, mogu reći, uporno se prijavljujete na natječaje i za kazalište Lutaka i za centralnu kazališnu kuću u Zadru. Što se tu događa i kako je stanje? Pa evo, trenutno sam u novom prijavljivanju na natječaj koji je poništen prije par dana za kazalište Lutaka u Zadru. Da, javljam se već nekih otprilike 10 godina na natječaje za ravnatelja u obe kuće koje ste spomenuli. Smatram da bi kućama dobro došla profesionalna ruka, da bi dobro došle nekakve konceptualne profesionalne promjene. Ali isto tako, za sve to je potrebna velika podrška i zaposlenika, ali i osnivača. Tako da želim svu sreću onima koji pobjede na natječajima, a ako se to dogodi slučajno da budem ja, onda se nadam da ćemo napraviti jednu emisiju povodom toga. Kako viziju kazališta u Zadru vi imate? Pa svakako imam viziju profesionalnijeg kazališta i u smislu ansambla i u smislu nekakvih repertoarskih pomaka. Svakako je potreban razvoj publike kao važna tema. Mislim da su mladi poprilično zapostavljeni po repertoarnom pitanju, ali po pitanju zapravo privlačenja u teatar i što se tiče same kulture općenito, da ih treba više uključivati u rad kazališta i zapravo im se više posvetiti. Također smatram da možda čak i odraslima na neki način su limitirane nekakve tematske predstave, da dosta se malo radi sa nekakvim glazbenim formama i da svakako treba to obogatiti i proširiti, pojačati i ostvariti suradnje sa drugim gradovima, naravno i sa drugim zemljama preko nekakvih EU fondova i zajedničkih projekata. Mislim da je to veliki posao, ali da je svakako Zadar došao u jednu točku kada je to zapravo neophodno. Na stranu kazalište, kakvi su sada planovi vašeg malog kazališta Dragon Teatra za ovu novu godinu? Pa za novu godinu smo zapravo prijavili samo 2 projekta, jer gledajući zapravo rezultate ove godine nismo se htjeli obvezati na nešto što nećemo zapravo moći izrealizirati. Za 2 smo poprilično sigurni da možemo, jer smo to i pokazali u ovim najgorim uvjetima da možemo i da zapravo 2 predstave i kroz godinu možemo i razigrati. Dakle, riječ je o predstavi za djecu Matoviljka, koja će biti polulutkarskog oblika, koji se pokazuje to dosta uspješan, zanimljiv, ali i praktičan za putovanje i gostovanje.
i riječ je o predstavi Leon Silena u kojoj se nadamo da će nas pokrovitelji dobro podržati, da ćemo moći opet ostvariti nekakve profesionalne koprodukcije i da će ta predstava zbog profesionalnih koprodukcija imati bolju mogućnost gostovanja i izvan Zadra. Majo, želimo vam puno sreće u novoj 2021. kao i puno sreće na natječajima. Hvala vam što ste odvojili malo vremena za nas. Hvala vam što ste nas pozvali, uvažili naš rad i pozdrav publici. Projekt Šibenik grad književnosti uspješno je priveden svom kraju, a njegova završna konferencija posvećena je velikom Ivi Brešanu koji nas je napustio prije 4 godine. Danas imamo aktivnost razgovor o Brešanu. U biti to je jedna vrsta komemoracije s obzirom da je Ivo Brešan preminuo 3. siječnja 2017. godine. Današnju aktivnost u biti će upotpuniti Pero Mioć, njegov veliki prijatelj, inače književni prevoditelj i kazališni redatelj. Imat ćemo doktoricu znanosti Dijanu Mišić-Laburu i profesora doktora znanosti Ivana Boškovića koji će nam se javiti videopozivom iz Splita. Ivo Brešan je zaista, mislim, nedovoljno prepoznat naš književni potencijal. Mislim da ga se nedovoljno čita, nedovoljno raspravlja o njemu i da bi on zaista trebao više ući u nekakvu našu šibensku kolektivnu svijest. Dakle, ne samo kao jedan naš sugrađanin koji je nešto tamo pisao, nego da ljudi zaista iščitavaju njegova djela, razmišljaju o tom, da bude što više, ne samo nekih prigodnih skupova, nego općenito, da Brešan dobije neko svoje i stalno mjesto u ovom gradu, na primjer, evo koliko čekamo tu spomen sobu, koja nadam se neće služiti samo za raspravu o Brešanu, nego općenito o književnosti. Tako da mislim da smo mi zapravo na početku evo neke možda osvještenije ere što se tiče književnosti. Sam projekt trajao je 6 mjeseci. Projekt Šibenik grad književnosti trajao je 6 mjeseci, sufinanciranje sredstvima Europske snaga solidarnosti Europske unije, a u sklopu njega, osim današnje komemoracije, imali smo 2 književna gostovanja, radionice književnog kritičkog čitanja. U tijeku je i postavljanje otvorenih knjižnica i klupa, dakle one su montirane, još ih samo moramo postaviti u otvoreni prostor. Oslikali smo mural na Ivu Brešana, na Šubićevcu i evo to je to što se tiče nas. Prije svega sam bila iznenađena što je uopće jedan ovakav projekt uspio, dakle što se uopće realizirao, što Europska unija daje nekakve novce za kulturu, za književnost. Tako da sam zapravo sumnjičavo u to ušla, hoće li to uspjeti. Međutim, evo sad, danas bismo trebali ovom panel diskusijom, ovom raspravom nekako zaokružiti sam taj projekt, odnosno obilježiti ovu 3-godišnjicu od smrti našeg Ive Brešana, ali zapravo bi ovaj projekt trebao biti tek početak, tek nekakav prvi korak. Je li Šibenik doista grad književnosti? Treba će nam valjda neko vrijeme da naučimo da ne samo da Šibenik može postati grad književnosti, kako to sad stalno ističemo, nego da u stvari Šibenik je grad književnosti. Dakle, trebamo jednostavno tu činjenicu sebi osvijestiti. Da imamo zaista bogatu književnu tradiciju, samo da ne znam koliko zapravo smo svjesni nje, koliko iščitavamo te šibenske književnike i općenito sve ono napisano o Šibeniku. Smatramo da smo već za sada ostvarili dobar dio ciljeva i nadamo se da ćemo po njegovom završetku zapravo imati to i brojčano, odnosno kvalitetno i kvantitativno označeno, odnosno izračunato. Glavni cilj projekta bio je prezentiranje lokalne književne baštine djeci i mladima, a s obzirom da je izazvao veliki interes, vrlo je vjerojatno da će se u budućnosti ponoviti nešto slično.